Vrgorac komunalni otpad ne smije više odlagati na svojem odlagalištu, već ga mora voziti ni manje ni više nego u Sinj na tamošnje odlagalište. Što se krije iza ovakve odluke nadležnih u ministarstvu, pitamo sljedećeg gosta. U studiju mi se pridružio gradonačelnik Vrgorca i saborski zastupnik Ante Pranić. Dobar vam dan, dobro nam došao. Dobar dan, hvala na pozivu. Što se zapravo krije iza ove odluke? Pa ta odluka je zapravo donešena već krajem prošle godine. Mi smo znali za tu odluku i mi smo inicirali nekoliko sastanaka u ministarstvu. Inicirali smo razgovore sa maltene svim deponijima na području Dalmacije. Jedna dosta nerazumska odluka od strane ministarstva, od strane ministra koji je pokriće za tu odluku dobio od izrade jedne studije koja je dosta izrađena po sistemu da mi nismo bili upućeni kad se kao takva izrađivala. I to nije samo problem Vrgorca, nije problem Sinja. To je problem maltene pola odlagališta u Splitsko-dalmatinskoj županiji. To je problem i Brača, to je problem i Hvara, to je problem i Trogira. Zaista prebacivanje loptice s jednih na drugih, gdje se nama, recimo konkretno kad pričamo o Vrgorcu, zatvara odlagalište otpada, iako imamo još 2 godine kapaciteta. Iako studija kaže da bi trebali voziti ovaj otpad na drugo odlagalište po nekom ekonomskom izračunu, ekonomskoj isplativosti, a najbliže odlagalište na nje u Pločama, udaljeno svega 20 km, a mi ujedno i prikupljamo u jednoj jedinici lokalne samouprave općini Pojezerje, koji je sastavni dio Dubrovačko-neretvanske županije. Nas preusmjeravaju mnogim rješenjima inspektorata da to vozimo u 100 km udaljeni Sinj, što će znači poduplavanje troškova na odlagalište koje ima jednake sanitarne uvjete, doslovno kao i naše odlagalište koje se to zatvara. Koji su bili argumenti za zatvaranje vašeg odlagališta? Pa ta studija koja je izrađena od strane izrađivača, koja je naručena od strane ministarstva, ona je bila u javnoj raspravi, ali mi uopće nismo znali da se kao takva izrađiva. Mi smo željeli dokazati, s obzirom da smo najudaljenije jedinice lokalne samouprave od regionalnog centra, županijskog centra Splita, da imamo jedne posebnosti, isto kao što posebnost imao grad Imotski. Grad Imotski nije imao zadovoljavajuće faktore, znači koje bi neki 0,66 bodovni učinak nakon sumiranja niza tih faktora koji su oni slijepo gledali, ali je isto imao neku posebni korekcijski element koji ga nije recimo zatvorio. A grad Vrgorac je zatvoren i čim smo zapravo vidjeli tu odluku, mi smo odmah reagirali i u siječnju i u veljači. Službeno smo zatražili sastanke u ožujku i travnju, specificirali smo kompletno sve i sad gledajte, ta studija se slijepo drži županijskih granica. A isto kad sagledamo Dubrovačko-neretvansku županiju, odlagalište u Pločama je definirano kao odlagalište koje će prikupiti sav otpad kako se budu zatvarale odlagališta u Dubrovniku, Metkoviću i sve ostalo, s obzirom na kapacitet. I mi se nalazimo blizu Ploča i nas ne preusmjerava ta studija prema Pločama, nego vas preusmjerava na 100 km udaljen Sinj samo zato što ste u istoj županiji. I sad slušajte. To su toliko, samo se tu vidje koliko te županijske granice su nebitne u suštinskom rješavanju problema ljudi, a koji se slijepo drže administrativnim nekim studijama, što će uzrokovati itekako veliki problem, ne samo nas, kažem, u ovom pitanju, nego kompletno Splitsko-dalmatinske županije. Ponovimo ključne informacije. Dakle, vama se zatvara odlagalište, a preusmjerava se na 100 km udaljeno odlagalište koje ima iste uvjete kao i vi. Dakle. Ne šalje vas se u Ploče. Ima li tu možda i neke visoke politike da se zavadi vas i Mostovce iz Sinja, Miru Bulja i ostale? Nije to stvar samo Vrgorca i Sinja. Vi imate sada primjer i kompletnog Brača, gdje sve jedinice lokalne samouprave moraju pogasiti odlagalište i odvesti u Supetar. Mi smo našim reakcijama prema ministarstvu ukazivali da smo uložili 400.000 kuna od 2017. u 2018. na našem deponiju. Dapače, čak imamo tu, kako smo gradili izlaz autoceste, višak materijala, pa smo koristili taj višak za zasipanje, zaista da bude ekonomski, ajmo reći, odnos prema tom odlagalištu. Pokrenuli smo i projekt kompletne sanacije i zatvaranja, predali smo za lokacijsku dozvolu, znači zaista se trudimo podignuti tu razinu upravljanja odlagalištim otpada. Ali pravi zapravo suštinski problem odlaganja je naš centar za gospodarenje otpadom u Lećevici, pretovarni stanicama. Znači tu imamo priču preko 15 godina da se nešto radi, sad je potpisan ugovor, nema se građevinska dozvola za centar, koliko mi je poznato, centar je od 1.10. bez odgovorne osobe koja očito želi pronaći neko drugo radno mjesto u nekoj drugoj firmi. Bivši direktor je otišao u Splitski vodovod, jednostavno problem otpada nije sad, možda je iniciran u strane Vrgorca i Sinja.
ali to će itekako biti problem u narednih godina kompletne Splitsko-dalmatinske županije, turističke županije, i to će uzrokovati velike probleme u turizmu. Pitali smo danas prije sjednice vlade i ministra Ćorića za ovaj slučaj. Poslušajmo pa ćemo komentirati što nam je rekao. Nema razloga uopće za bunu. Kako mislite? Dakle, jedinice lokalne samouprave, kao što znate, određene nemaju kapaciteta. U tom kontekstu plana gospodarenja otpadom predviđeno je da te jedinice lokalne samouprave se snađu, jel? Odnosno da se taj otpad vodi u druge jedinice lokalne samouprave, u konkretnom slučaju iz Vrgorca, to bi trebalo i za Imotski. S obzirom da kazeta, odnosno sanacija i kreiranje kazete na području Imotskog u ovom trenutku još nije dovršeno, upravo zbog toga se pristupilo alternativnom rješenju koje će trajati vrlo kratko. Koliko? Ja bih ne znam koliko točno, međutim to možete provjeriti na kraju krajeva na terenu, vjerujem da ih hoćete. Kaže ministar Ćorić, moraju se jedinice lokalne samouprave snaći. Dosta neuobičajen glagol, čini mi se, za upravljanje državom. Ma to je modus operandi, kad je god problem prebacite na gradonačelnika i načelnika, neka se mi snalazimo kako se trebamo snalaziti. Gledajte, pogledao sam što gospodin Ćorić kaže. Znači, mi imamo 15.000 kubika mogućnosti odlaganja. Mi godišnje odlažemo oko 3.500 kubika otpada, kubičnih metara. Znači, mi imamo kapacitet. Pričamo zašto ne odvodimo Imotski. Znači, nije točno ovo što on kaže. Pa nije točno, i to smo dokazali dopisima i u ožujku i u travnju i na sastancima sa državnim tajnikom u ministarstvu. Tražili smo sastanak s ministrom, nikad sa sastanak s ministrom na tu temu u ministarstvu nije održan. Kad pričamo sad u Imotskom, ja sam bio konkretno na tom odlagalištu, apsolutno nema nikakve razlike između našeg odlagališta koje se zatvara i odlagališta u Imotskome, koji by the way se nalazi maltene 100 metara zračne udaljenosti od Crvenog i Modrog jezera. Znači, to su toliki ti faktori, ja bi zaista vjerovao da tu politika nema prste, ali da vozimo 100 km otpad s jednog odlagališta na isto odlagalište, znači da se to u konačnici reciklira, da se zbrinjava, pa bi građanima donekle mogao i objasniti. Ovo će vam sad uzrokovati stanje, kako mi pričamo i komuniciramo s građanima, mnoge ilegalne deponije gdje će građani jednostavno odlagati smeće po prirodi, po okolišu, neće u kante, neće u zbrinjavanje, zato što će trošak porasti puta dva, minimalno. Najmanje dvostruko veći trošak, direktni ekološki udar ako građani doista budu toliko nesavjesni. Međutim, u praktičnom smislu što se sada događa? Vi ste prvi kamion otpada pokušali po uputama dostaviti u Sinj, međutim on nije mogao proći zbog blokade građana Sinja. Što sada? Ja tu građane Sinja apsolutno razumijem i apsolutno podržavam. I sam bi to napravio na području moga grada, se treba dovesti neki drugi otpad. Znači, njima se trpa otpad iz drugih jedinica lokalne samouprave i smanjuje se njihovi vlastiti kapaciteti. Ja tu apsolutno njih razumijem. Mi ćemo morat poštovati odluku jer su vam kazne enormne za direktora čistoće grada Vrgorca preko 100.000 kuna, za grad od 30 do 100.000 kuna. Mi ćemo morati sutra uputiti jedan kamion, naš odvoz kamiona, samo trošak cestarine i amortizacije, trošak vozača, on je 1000 kuna od grada Vrgorca do grada Sinja. Ja smatram da će opet doći do prosvjeda, s obzirom da se prosvjedi nalaze na javnom putu, na razvrstanoj cesti. Svi znamo tko tu treba uvesti reda, Ministarstvo unutarnjih poslova, koji opet u nekim dijalozima ovako između nas neformalni govori da to opet nije njihov problem, pa još ne znam čiji je to problem, ali ja bih pitao nadležnog ministra što se događa s natječajem za nabavu spremnika za odvojeno prikupljanje otpada, kojih smo svi uredno potpisali, svi uredno dobili sredstva, ali ne dobivamo spremnike zato što je dva puta natječaj poništen. I mi godinu dana gubimo na tome, a sad nas se godinu dana pritiska da zatvorimo odlagalište. To su takvi kriteriji i takvi odnosi koji jedno očito mogu postojati u Hrvatskoj. S druge strane, na ovoj operativnoj razini vi morate slati kamione, inače vam prijete kazne. Međutim, što bi bila zapravo ta jedna funkcionalna onda alternativa ovakvome pristupu, dugoročna, za razvrstavanje otpada za početak, kada bi država bila na to spremna, a nakon toga sa onim nerazvrstanim otpadom? Gledajte, sama strategija što se tiče odlaganja otpada je usvojena. Plan gospodarenja otpadom je usvojen. Ali je li Lećevica koje bi vi trebali garantirati? Lećevica je nešto što se nalazi na 130 km. Smo udaljeni od Lećevice, ali se naša pretovarna stanica nalazi recimo u Zagvozdu koji je udaljen 30-40 km.
ta građevinska dozvola uopće ne postoji, znači vezano za pretovarne stanice. Mi kompletno što kasnije... se nalazi fizički sada na prostoru gdje je predviđena ta pretovarna stanica? Goli kamenjar, krš. Znači, goli kamenjar krš. Znači, uopće nemamo infrastrukture i nije samo to pitanje. Znači, mi kad tražimo, jesam i županijski, sam vijećnik Splitsko-dalmatinske županije, kad tražimo odgovore na hodogram, kad će nešto biti gotovo, mi apsolutno ne dobivamo odgovore. Ne da ne dobivamo odgovore, nego kad sagledate realizaciju tog projekta, gdje imate otvaranje radova, potpisivanje ugovora s izvođačom, da nemate pravomoćne građevinske dozvole. To su tolike nepoznanice, ali s obzirom, mi smo specifična županija. Znači, naš se otpad, recimo na otocima, vi ste imali sad primjer gašenje odlagališta u Starom gradu i Sućurju i odvoženje na Jelsu. Ili gašenje svih odlagališta na Braču i odvoženje u Supetar. Pa kad tad će taj Supetar isto doći do vrha i neće više moći primiti otpad? Kad tad će ta Jelsa doći do vrha? Nema onog sljedećeg koraka. Nema sljedećeg koraka, ali to su otoci od kojim ovisi hrvatski turizam. I ovo će biti gorući problem u hrvatskom turizmu za par godina. Ako neko to ne vidi sad u ovim razdobljima, da će to eskalira za 2 do 3 godine. I ako sad mi ne krenemo graditi tu priču i zaista se posvetiti tom problemu, ali ne da čelni ljudi iz Centra za gospodarenje otpadom u Lećevicu daju ostavke i prebacivaju se u druge firme. Mislim, kako je to ponašanje? To će u konačnici, znači, a u konačnici će svaki građanin apostrofirati mene kao načelnika i gradonačelnika ili direktora zašto se ne rješava pitanje otpada u Vrgovcu. Treba tu dodati i činjenicu da protiv same Lećevice se bune građani koji su žive tamo na tome prostoru, upozoravajući da je riječ o odlagalištu koje je planirano na krškom području i koje direktno može ugroziti Jadro. Kao izvor pitke vode za splitsku regiju. To je, bili su prosvjedi. Ja poštivam struku. Određena struka je rekla sa određenim laboratima riječ o tom projektu. Ja ne mogu govoriti s aspekta građanina koji tu ne živi. Potpisan je ugovor za samu izgradnju centra za gospodarenje otpadom, ali opet kažem da i kad se sagradi taj centar, ako mi nemamo pretovarne stanice... Ništa nije promijenjeno. Apsolutno ništa nije promijenjeno. Ali to se sad dolazite zapravo na upitnost ovog modela građenja centra za gospodarenje otpadom, poglavito kada znamo što se događa u onim izgrađenim već centrima. U području Istre, području Rijeke. Što? Pa neodrživi su kao takvi. Kao takvi su neodrživi. Što se tiče ekonomski su neodrživi. Mi definitivno moramo smanjivati što se tiče otpada po domaćinstvu, reciklirati i ostalo. Vi imate primjer u našoj županiji što ja nastojim isto ukazati na izrazito veliki problem građevinskog otpada. Pa gdje, evo, imamo najveća gradilišta na području Makarske rivijere. Kažemo, svim betonizirana je Makarska rivijera, kompletno se grade hoteli, područje Splita. Gdje se odlaže građevinski otpad? Građevinski van se otpad odlaže na granici parka prirode Biokovo. Ja bih zamolio resornog ministra koji vjerojatno sluša ovu emisiju da ta inspekcija zatvori konačno ilegalne deponije koje se tu nalaze 10 do 15 godina, a ne naš legalni u gradu Vrgorcu. Znači, pušta se ilegalce da rade što žele, a oni koji su jedinice lokalne samouprave, njih morate zatvoriti i to ovim uvjetom kazna direktoru, kazna gradonačelniku. Meni je najlakše dati ostavku, mome direktoru, ali to je problem koji je tu, koji će trajati. S druge strane, koliko ste uspjeli u direktnim kontaktima sa ministarstvom, sa ministrom, išta od ovoga, recimo to tako, staviti na stol? Pa sve smo ovo mi predstavili ministarstvu i rekli smo da naš načelni stav, ako se treba gasiti odlagalište, da nas usmjere u prvo najbliže. I odgovor? Nismo nikad dobili. Znači, nikad nismo dobili odgovor, uvijek je to sastanak bez konkretnog zaključka bio po sistemu, snađite se sami i šta drugo da vam kažem. Trebamo li strahovati možda od situacije koje smo znali viđati u nekim prijašnjim općinama, odnosno problema s kojim se našli, a to je da smeće stoji u kamionima danima jer ne zna se što dalje? Mi možemo očekivati u Dalmaciji scenarij Napolja koji je bio zagušen smećen u južnoj Italiji. To će se nam se dogoditi u Dalmaciji na našem području i to će izrazito ugroziti turizam i turističku sliku Hrvatske u budućnosti. Ako ne shvatimo zaista koji su ovo problemi. Ovo su izrazito veliki problemi koje ja kao gradonačelnik i moji kolege ne možemo samostalno rješavati. Nije princip da se ja sad zavadam s kolegama, političarima u Sinju, gradonačelnicom s kojima imamo odlične korektne odnose zaista jer imamo tu probleme Dalmatinske zagore. Vidite, imate primjer koji kaže uredba je donešena krajem prošle godine, morate gasiti odlagališta. Imate isto tako zakon o brdsko-planinskom području koji predviđa u roku 6 mjeseci da će vlada donijeti odluku kako će se bolje živjeti sukladno nekim novim uvjetima i ostalo. Međutim, pravilnik taj nikad nije donesen. Vlada može kršiti rok.
kad se nje pita, tih 6 mjeseci, u zakon koji je ta vlada predvidila i koji je većina saborska izglasala, ali kad treba jedinica lokalne samouprave prekršiti rok, onda vam dođe inspektor i kaže kazna 100.000 kuna odgovornoj osobi, 30.000 gradu ili 100.000 kuna gradu. Čekamo reakciju nadležnih u ministarstvu. Dakle, ono ključno, kratkoročno, ako je već zatvoreno vrgoračko odlagalište, tražite da vam se dozvoli odlaganje u Pločama. Tako je. Ili bilo kojem najbližeme, s obzirom da smo vam, mi smo već reagirali prema njima u ožujku i travnju, prema svim odlagalištima na području naših 100 km. Međutim, pojedini nisu željeli ni odgovoriti. Ja njih apsolutno razumijem, sve te ljude. Ali s obzirom da ministarstva imaju ugovore s njima mnoga, pa imaju takvi način definiranja. A što se tiče samih Ploča, to trebate pitati ministra. Oni su i držali, koliko znam, jednu otvorenu radionicu, jednu otvorenu inicijativu s građanima u pitanju baš tog pitanja. Međutim, odgovora još uvijek nema. Odgovora ne. Gospodine Praniću, za danas vam hvala. Što drugo da kažem, osim da ćemo mi i dalje pratiti što se događa sa kamionima s otpadom iz Vrgorca. Hvala vam na poziv. Hvala vam na gostovanju.